Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što voliš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda. U pravopisu crnogorskog jezika navodi se da je konsonant š i pored činjenice da je u posljednjih 150 godina zvanična ortografska i ortoepska norma zabranjivala njegovu upotrebu, ostao opšte prisutno crnogorsko jezičko obilježje, pa takva njegova upotreba obavezuje na uvođenje i kao fonema i kao grafema u crnogorski standardni jezik. Fonem š u crnogorskom jeziku dvojakog je porijekla. U prvom slučaju nastao je jotacijom, kao na primjer u riječima šever, šekira, šetiti se, šekirati se, šednik, šednica, šeđeti, šeme. Tada se mogu sasvim ravnopravno upotrebljavati dubleti sjever, sjekira, sjetiti se, sjekirati se, sjednik, sjednica, sjeđeti, sjeme. Riječi koje sadrže fonem š, koji nije nastao jotacijom, nemaju dubletne forme. Takve su, na primjer, daško, maša, šota, guš, iš, šerpati, šerpača, šerepica. Takvi su i toponimi: šedivrana, šenički do, šenište, šenokosni brijeg, šerogoška glavica. Crnogorski bez predrasuda. Sjetite se i nemojte da se šekirate. Budite dosjetljivi, organizujte sjednik i zabavljajte se. Pozovite daška, mašu, šola i ostale. Razgovarajte o šedivrani, šeničkom dolu, šeništu, šenokosnom brijegu i šerogoškoj glavici. Ili o Sjevernoj Americi, ako vam je milije. Pričajte sa svojim prijateljima na svom jeziku. Bitno je da sjedite ili sjedite zajedno, a razumijet ćete se svakako. Crnogorski bez predrasuda. Uvijek je, kaže, stvarao na crnogorskom jeziku. Jedini razlog zbog kojeg nije upotrebljavao slova š i ž bio je taj što ih u pravopisu nije bilo. Književnik i dugogodišnji profesor narodne književnosti na Filozofskom fakultetu u Nikšiću, Novak Kilibarda. Za 35 godina svoje profesure kao profesor univerziteta uvijek sam s katedre držeći predavanja rekao djevojka, jesi, sjekira, a nikad u svojoj kući nijesam rekao došla jučer jedna djevojka, došla jučer jedna djevojka. Nikad u svojoj kući nijesam rekao gdje je ona sjekira, no gdje je ona sjekira. Še, ne samo da ga ima na prostorima našega jezika, nego apsolutno je bogato. Šemena, ševača, šekira, šedi, tako dalje. Že, nema ga u tolikoj mjeri, ali potpuno živo. Ja se sjećam kao dijete i kasnije za nekoga ko voli mnogo da jede, to je jedna iželica. Kad nešto tako ružno, to bismo ovim novim kazali zjapi. Znate kako se govorilo? Kako to zjapi? Ako ima išta normalno u našem tekućem životu, jeste upotreba takozvanog obnovljenog jotova. Džesi, djevojka i taj džed i tako dalje. Šedna, ševača, da ne pominjem riječi. To je samo konstatacija našega živoga jezika. Novi pravopis crnogorskog jezika nije ništa drugo nego brisanje nepravde i vraćanje jezika svome živom izvoru. Malo ima zemalja u Europi sa naglašenijom vertikalom duhovnosti. Zamislite vi, prva Gutenberška štamparija u Crnoj Gori, na Balkanu. Zaprepastio se general Napoleonov kada je razgovarao sa Petrom I, koji čisto govori 3 strana jezika. Pa kad bi mu sad neko zadužio da pravi antologiju proze crnogorske, Boga mi, i ne bih nikako zaobišao legendu o Vladimiru i Kosavi, negdje iz sredine 12. ako se ne varam, 754. ili druge, Vladika Vasilije izdaje u Rusiji istoriju o Černoj Gori. Ko to ima obraza da ne dozvoljava Crnogorcima da svoj jezik naziva crnogorskim jezikom i da ga kodifikuje pravopisom. Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što voliš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski
bez predrasuda.